imala s njim nikad takve razgovore da bi ja trebala napraviti nešto u ministarstvu s čim se ja ne bih složila. O pitanju, ponavljam se, znači komunikacija naša je bila vezana uz izvršavanje nadležnosti rada ovoga ministarstva, izvršavanje programa rada vlade. Ali program rada vlade je odraz... Ispada da ste smijenjeni zato što ste dobro radili svoj posao. Ja zaista ne mogu reći koji je razlog moje smjene. To onda politička smjena je isključivo. Nema profesionalnih razloga i nema političkih razloga. Ja sam članica Hrvatske demokratske zajednice, na demokratskim parlamentarnim izborima 2020. godine dobila podršku birača 4. izborne jedinice i kao takva predložena za ministricu vladi. Dakle, političku podršku imam, politička podrška postoji, vjerujem da jednako tako postoji i dalje u Hrvatskoj demokratskoj zajednici čiji sam član. Što se tu dogodilo kod predsjednika vlade, iz kojeg razloga on mene više ne želi u svom timu ili kao predsjednicu vlade, to ja dalje zaista ponavljam, nemam nekakve argumente čvrste od njega, nema nekakvih razloga, niti znam zbog čega bi me on smijenio. Jeste Hvala vam. Iskreno. Ovako, kada ste na nekim drugim razinama i bavite se operativnim poslom, vi zapravo niste niti svjesni kolika je odgovornost i kakav je posao na razini ministra. Možete reći da biste mijenjali ovo ili ono, ili da biste učinili nešto drugo. Kada dobijete evo tu aktivnu ulogu, tu priliku, onda vidite koje su to sve zapreke s kojima se suočavate. Mogu reći da osobno, ponavljam, zadovoljna sam sa svemu što smo uspjeli postići. Sa suradnjom sa kolegama u Ministarstvu regionalnog razvoja Fonda Europske unije, također i sa kolegama u Vladi Republike Hrvatske. I to je ono pozitivno što bih htjela da ostane svakako iza mene i ona poruka koju želim da ostavim. Gospodin Andrej Plenković kao premijer, predsjednik HDZ-a, je odlučio da će rekonstruirati vladu i sastaviti neki drugi svoj tim. Koji su to razlozi zašto je on to napravio? Vjerujte mi da to jedino on može dati odgovor, jer meni ih nije dao. Hvala vam.